Možeš vezano za današnju sjednicu odbora za obranu, Plenković kaže oporba nije sposobna da zbrojiti 2 i 2. Jedna od najvećih šamačina koju je primio Andrej Plenković dogodila se neki dan u Dubrovniku, gdje mu je četnik održao lekciju usred Dubrovnika. Pa na njegovom mjestu ja bih malo manje pokazivao raskoš vrijeđanja drugih ljudi. Na njegovom mjestu bi se normalna osoba poklopila ušima i šutila i možda nestala iz medijskog prostora na par tjedana, dok se ne makne smrad. A on je taj koji nakon toga smatra da ima pravo docirati nekome. Dakle, mene ne interesiraju tuđe političke karijere, ambicije. Hrvatski vojnik neće stupiti nogom na bilo koje ratište gdje nije ta država članica NATO saveza. Neće. Unatoč željama Makrona, možda i Andreja Plenkovića, to se neće dogoditi. Bude li se MOST pitao, to se neće dogoditi. Način na koji oni djeluju, mic po mic, pa ako smo danas ovdje, sutra bismo mogli biti ovdje, pa već kad smo već sve to dobili, pa možemo u konačnici malo i na ukrajinsko ratište, ne, nećete, zato što Ukrajina nije članica NATO. Nećete ulaziti. I to je razlog zašto države članice Europske unije i druge države, kada je bio domovinski rat, nisu slale svoje vojnike na hrvatsko ratište. Slali su nam humanitarnu, vojnu pomoć. I to je upitno koliko je tko slao. Pa nisu slali svoje vojnike. Ne ulazi se u rat. Pomažete onima koji su na pravoj strani. To je ono što mi radimo. Hrvatska pomaže Ukrajini kroz humanitarnu i vojnu pomoć.